Volim često zapjevat pjesmu koju voli moj tata. A to je? To je pjesma A što ćemo ljubav kriti. I ja to njemu otpevam ponekad, ne često, zato što je on vrlo emotivan, ali evo jedna pjesma za njegovu dušu. Može, naravno. Pozdravljamo tatu ovom prilikom. Imamo naravno i braću i sve, cijelu obavezno. porodicu, tako je. A što ćemo ljubav kriti, kad ja moram tvoja biti. Srce